Tražimo ono ljudsko i osnovno i pri tome se borimo za cjelokupno naše zdravstvo. Politika nam kaže kako nema sredstava za one koji u stotinama i tisućama prekovremenih sati neprekidno zbrinjavaju naše građane. Sredstava u državi i društvu ima. Samo je pitanje koji su prioriteti i na što se troše. Tako je. Generacije su sve gore i gore i ovakve i onakve, a međutim još je Sokrat u 4. stoljeću prije Krista rekao i imao istu izjavu. Prema tome, mladi su uvijek isti. Problem smo mi stariji, kako vas tretiramo i kako se ponašamo prema vama. Meni je dosta povjerenstava i radnih skupina koje već 30 godina i više imaju nekakve reforme sa sobom. Meni je bitno moj pacijent koji sjedi ispred mene. Meni je bitan moj kolega koji nakon 24 sata još mora odraditi nečiju ambulantu. Meni je to bitno.